Ćao svima, ovog puta sam vam pripremila jedan roz-zlatni make-up kojeg sam zapravo pokušala prilagoditi da ga možete svakodnevno nositi. Ja jesam stavila umjetne trepavice, no naravno to su sve nekakve opcionalne stvari koje vi možete izbaciti i apsolutno look prilagoditi sebi kako vama paše, kako ga vi volite. Look sam stvarno skroz pojednostavnila, nisam ništa komplicirano radila, tako da uživajte u videu i vidimo se, pa pa! Nije lako stati pred kamerom bez šminke, mogu vam reći, pogotovo kad lice ovako izgleda, kako izgleda. Za početak uzimam od Ila Maske Skin Base, ovo je osmica. Stavljam ovako na ruku, dovoljno je mala količina, ali se on jako, jako lijepo razmazuje. Utapkam kistić i prvo ga nanesem preko cijelog lica ovako. I onda ga lijepo razmažem. Nakon pudera uzimam također od Ila Maske Skin Base Lift njihov korektor. I jedan ovako mali kistić za njega i utapkavam, dakle, na najkritičnija područja, odnosno na podočnjake. I naravno na crvenila, prišiće i sve ostale nekakve stvari koje želite prekriti. I možete lagano razmazati isto i kapke ako vam je ostalo nešto od pudera, pa čisto da vam se ne skupljaju one crte unutar. Nakon što smo to pokrili sve što smo htjeli, uzet ću od Rimmela Stay Matte puder u kamenu. Ovo je broj 005 Silky Beige. Uzimamo jednu veliku ovako četkicu. Utapkamo i počnemo utapkavati zapravo taj puder u kamenu u lice. I onda lagano sve izblendamo. Vrijeme je za naše obrve. Uzimam jedan mali češljić i prvo ću ih počešljati. I nakon toga ću uzeti od Maybellina Color Tattoo 24 Hours. To je preporučila jedna blogerica The P. Sara, koju isto možete gledati. Ona isto snima filmića. Uglavnom preporučila da je ovo tu najbolja stvar za obrve. I naravno da sam morala isprobati. Bila sam prvo sumnjičava kako to uopće, znači to je inače sjenilo koje je u kremi. I ovoga, ali se pokazalo fenomenalnim, tako da, Sara, hvala. I sada ćemo s tim popuniti obrve. U tren oka se lijepo sve popuni i onako ih lijepo učvrsti. Odlična, odlična stvar za obrve, dakle, multifunkcionalno, znači i sjenilo i može poslužiti, dakle, za obrve. Ono što ja napravim nakon toga je da uzmem od Catrice Eyebrow Filler, znači to je ovako u obliku četkice i u smeđe boji i samo još ovako prijeđem da popunim ako negdje nisam i da ih još malo počešljam. Krenut ćemo sa očima gdje ću nanijeti ovu Tease boju iz Urban Decay broj 2 palete Naked.
Znači to nanosim da nemam prejaki prijelaz između ove roze koju ću nanijeti preko cijelog kapka. Uzet ću veliku četkicu, još malo samo to zblendati. Sada uzimam od Ila Maske Paranormal paletu. Ovako izgleda. Gdje ću koristiti ovu tu predivnu rozu nijansu koju ću nanijeti preko cijelog kapka. I lagano ću tapkati. One su, ta sjenala su onako u gelastoj teksturi. I fine su jako za blendanje isto. Ponovo uzimamo ovaj kisić s kojim smo nanijeli onu tiz boju i razblendavamo u pregibu oka. Pošto želim intenzivno tu rozu boju na očima, još ću malo dodati preko svega. Sada ćemo na donji dio kapka, dakle uz ovu cijelu liniju, nanijeti zlatno sjenilo. Isto ću uzeti iz ove Urban Decay palete ovu tu half-baked boju. Predivna zlatna nijansa, dakle vi uzmete bilo koju zlatno sjenilo koje imate. Pošto sam odlučila da ne želim koristiti crni tuš, nego samo crno sjenilo. Znači to vam je dobra zamjena, znači ako niste dobri sa tušem, a želite imati crnu crtu gore, uzmite dakle obično nekako crno sjenilo, ja ću isto koristiti iz ove Urban Decay palete. Uzet ću ovako jedan ravni kistić, utapkati i nanijeti skroz... I nanijeti skroz uz duž cijelog kapka. Skroz uz liniju oka, ne želim da mi bude debela. Uzet ću sada jedan ovako... blending brush i uzet ću ovu tu prvu onako jednu neutralnu nijansu i samo ću staviti ispod oka, tek toliko za malo highlighta. Ovo je sad naravno opcionalno, ja ću staviti umjetne trepavice, ovo su od Ardela. Što se tiče rumenila, uzet ću Slick Makeup paletu rumenila i koristit ću ovu tu predivnu rozu nijansu. Highlighter malo. Od Makeup Revolutiona, half-baked, predivan highlighter. Samo ovako. Na usta ću staviti od Catrice Ultimate Color 130 Frozen Rose. I preko njega od Essence Beauty Peach sjajalo za usne. I to je to, naš look je gotov. Gledamo se u drugim videima, pratite me na mojoj Facebook stranici Mation the Beauty. Isto me možete pratiti na Instagramu gdje vrlo često isto objavljam svoje fotke nekakve iz svakodnevnog života. I ništa, hvala vam što gledate moje videe, što me pratite i šaljem vam pusu. Vidimo se u drugom videu. Pa, pa!